Zdravo! U ovom videu ću vam pokazati kako da povežete TV po tvom. U kutiji koju ste dobili se nalaze digitalni prijemnik, strujni kabel, HDMI kabel i daljinski sa baterijama. Povezivanje se vrši na sljedeći način. Kako bi vaš TV po tvom funkcionisao, neophodna mu je internet konekcija, koju postižemo povezivanjem prijemnika sa kablovskim modemom pomoću mrežnog kabla. Prijemnik povezujemo sa televizorom pomoću HDMI kabla. Nakon što ste uspješno povezali digitalni prijemnik i odabrali adekvatan ulaz na vašem televizoru, pojavit će vam se sljedeći ekran, na kojem će prijemnik preuzeti novu verziju softvera. Ovo može potrajati par minuta. Nakon završenog preuzimanja softvera pojavit će vam se sljedeći ekran. Neophodno je da na daljinskom potvrdimo pritiskom na taster OK. Sljedeći ekran je za odabrao rezolucije. Odabrat ćemo željenu rezoluciju, pritisnuti sljedeće. Na sljedećem ekranu biramo način zvučnog izlaza. Potvrdit ćemo na sljedeće. Nakon čega je prijemnik spreman za upotrebu.